Sa pozivom Jovana Jovanovića Zmaja susreli ste se već u osnovnoj školi. Ovaj pesnik se vrlo često kod nas doživljava samo kao deči pesnik, pesnik za decu. Naravno da jedan takav stav ima jako utemeljenje u divnoj poeziji za decu koju je pisao Jovan Jovanović Zmaj. Međutim, Zmaj je jedan dublji pesnik, pesnik sa veoma finom i iznijansiranom emocijom. A, koja je na neki način bila i rezultat njegovog tragičnog života. Jovan Jovanović Zmaj je rođen 1833. godine, žive je do 1904. A, ozbiljne zbirke pesama koje Jovan Jovanović Zmaj ostavi u istoriji naše književnosti jesu zbirke Đulići i Đulići uveoci. Zapravo, zbog čega se ove zbirke pesama zovu baš tako? A, žena Jovana Jovanovića Zmaja, koju je on neizmjerno voleo, zvala se Ruža. Ruža na persijskom jeziku se kaže džul. I upravo prva zbirka pesama koja se zove džulići sklop je ljubavnih pesama koje su nastale kao ili koje su iznedrene kao plod ljubavi Jovana Jovanovića prema ruži i prema njegovoj ženi i one zaista predstavljaju jednu liriku koja je romantičarska, koja je lepa i koja ima jednu čistu i duboku emociju. Međutim, Jovan Jovanović Zmaj je u toku svog života zaista doživio dosta tragedija. Pre svega doživio je smrt svoje dece i na kraju smrt i svoje žene ruže. Upravo emocije koje su nastale kao posljedica jednog takvog tragičnog života došle su do izražaja u zbirci pesama koja se zove Đulići uveoci i samo ime ove zbirke jasno kazuje da je osnovni motiv u toj zbirci umiranje i smrt i on jovanović zmaj, osim